Njegova glazbena karijera, kaže sam Marko Perković Thompson, počela je posve slučajno. Čavoglave su se puštale po splitskim kafićima, pa su ih tako čuli novinari Feral Tribuna i dali na Radio Split. Nakon toga, kaže Thompson, u medijsku ga je orbitu lansirao Dubravko Merlić. On je prvi pustio spot na emisiju Slikom na sliku. Slučajno se bavim glazbom onako za sebe, više za svoju dušu. Već od svoje 10. godine pišem ljubavne pjesme ovako. Onako, kad je počeo rat u mome selu, pogotovo prijavio sam se kao dragovoljac. Uzeo sam gitaru, četnici me naljutili i napisao pjesmu. On je započeo karijeru ne kao estradni fenomen.